Ona. Pravi riječ je odabrati, rijetki bi, vjerujte, uspjeli. Jer ono što ona u čovjeku divlje probudi, samo se može istinski i blisko doživjeti. Galaksija je premala da bi u nju sve se naguralo. Zemaljska kula tek trepta i njenog oka opisuje. Ona u svemu i kod svakog baš preduboko je, neprimjetna, a svugdje očigledno prisutna. Čovječanstvo takvu u zbirci nikada nije imalo. Kojoj prostranstvu u njenom oku bi se pronašlo. Njen osmijeh sve izlaske zvijezda u trenu zaslijep. Samo onom tko je do bola kao ja, onda zavoli. Vi drhtite, a taj zemljotres ne možete ničim da izmjerite. Takve skale još nisu poznate, one vas totalno izlude. A svi modeli po medijima što se reklamiraju i izlažu, smiješni i jadni su samo sekund kada se ona pojavi. A srce opijeno, zaneseno, izluđeno, ne može da joj odoli. Usne tko je njene probao, nije ni čudo da je poludio. Nema što ne bi šejci platili da sa njima ona čaj popije. Nema tih dijamanata koji mogu tu strast da otkupi. Samo onaj koga ona zavoli može Bogu da se zahvali. E taj sretnik sam postao i na njenim ustama godinama jezdio. Ono što pričaju da su divne Šveđanke, Ruskinje ili Čehinje, da se Njemice uzalud tamo trpaju, Meksikanke sve da poredaju. Filipini i Japan bi još odavno sa svojim ljepoticama bili na čekanju. Ona posebna nigdje među tim ljepoticama niti blizu ne pripada. Jer je iz druge galaksije, samo za sretnike kao mene, eto prispjela. Plamen njenih usana ne može ugasiti voda sa visokih planina. Bistra je, prodorna, pa me to oduzima ako me se u srce uvali. Samo teške nus pojave ima da očekuje ako je, ne daj Bože, izgubi. Tko je ona? Pa sam za njom još od poljupca poludio. Eto, nisam skužio. Nema to kruzera koji joj sve kabine ne bi od reda poklonio, da se sa njima jednu turu provoza, da je na njihovom brodu primijeti. Ne bi ostali od navali što bi njena pojava učinila i koju reklamu im napravila. E ona, baš ta posebna i jedinstvena, meni je jedno vrijeme pripalo. A sve ostalo su privatne, intimne stvari. Za sebe moram da ih zadržim. Pitate se zašto je biš. Brzo se nekako izvorske vode zasti. Naravno da ne razumijete jer ona ipak iz druge galaksije dolazi. Kada joj sliku gledate, bukvalno zanimite, samo uzdišete i maštate. A ja, ne bih vam trunke naših tajni otkrio, nisam valjda pogudalio. Pa se zapitam da je nju možda Šekspir upoznao. Tko zna što bi napisao. Mozart bi je odmah zaprosio, jer takvu ljepotu nikad nije susreo. A Beethoven, bio bi Mozart uvijek zavidan što je prije njega zgrabio. Da Vinci sa pijedestala je ne bi trena skidao dok bi tijelo joj vajao. A ja, skromna duša, nešto sam se šepurio kroz stihove, kako je to, vidim je. Note sam u glavi imao, pa su na kraju i pjesme nekako pridošle. No i nemate pojma kako ona ljubi se. E to baš do neba fali mi. Toni Ljubiša Božić, Bugojno,
4.8.2019. u 0.18.19 minuta.